U okviru obeležavanja jubileja Zaječarske gimnazije, 180 godina osnivanja, i jubileja ekonomsko-trgovinske škole i tehničke škole u Zaječaru, 70 i 50 godina od osnivanja. Danas je na programu Međunarodni sportski dan. Organizujemo takmičenja u košarci i odbojci za muškarce i za devojke. U gostima su nam dragi prijatelji iz Bugarske, Prirodno-matematička gimnazija iz Vidina, sa kojom imamo izuzetnu saradnju već godinama. I nadam se da će sve proteći u najboljem redu. Pobednici nisu toliko bitni, bitno je da se mi lepo družimo i da razvijamo jedno prijateljstvo i druženje između naša dva naroda. I cilj nam je da što više dece sklonimo sa ulice, da se vrate u sportske sale i da se sklone od kompjutera. Koliko su ovakve manifestacije lepe, važne za, uopšte za decu? Po princip, mnogo je važno dva naše sotrudničstvo, koje je od godini i se radamo, će prodolžava. Съвместно си гостуваме по различни поводи и празници, годишни на нашата гимназия, на Зайчевската гимназия, на другите училища. Радваме се, че това сътрудничество продължава и в областта на спорта. Поздравляваме домакините за добрата организация. Много хубав празник и въобще фестивал на спорта се получи днес в Зайчер.